Jedni biraju more, drugi Dravu ili bazene, no veliki broj žitelja osječkog naselja Jug 2 ljetne mjesece provodi na bajeru. Preko godine bajer je i omiljena promenada južnog dijela grada, ali i oaza za sportske ribolovce. Upravo ovdje nalazi se i sjedište zajednice športskih ribolovnih društava grada Osijeka, jedno dotrajalo dječje igralište i to je otprilike sve. Pa Osijek pita... Kad će se ovo... Na kraju krajeva riješiti ovaj Jug 2, ovaj bajer što se toga tiče i kompletno uređenje svega toga. E, to samo me zanima. Što je glavni problem ovdje, konkretno ovdje na bajeru? Glavni problem je voda ova što opada jako naglo. E, to je to. Znači razina vode opada već godinama? Pa nije godinama, ali od kad se pojavio ovaj kolektor ovdje. Evo, od onda. I sad se to treba riješiti što prije, ili se bunari kopat neki ili navodnjavanje neko. E sad je to do grada. E sad kad će to grad riješiti, prvo su rekli da to nije u njihovim nadležnosti. E sad, dalje ćemo vidjeti. Spomenuli ste i sadržaje, odnosno nedostatak istih. Po, zelenila malo drveća, još posaditi, očistiti okolo i tako. A to se već čistilo se bajer prije možda jedno... godinu dana, možda malo manje, sredilo se, ali to je sve slabo. Sniženi vodostaj, kako doznajemo, doveo je i do pomora ribe, a niska razina vode u jezeru mogla bi predstavljati i sigurnosni problem jednom kada krene kupališna sezona. Sadržaj, odnosno nedostatak istih, posebna su priča, a kako bajer na Jugu 2 svakodnevno privlači na desetke pa i stotine šetača, trkača, ribiča, kupača, sigurno je kako zaslužuje puno više od ovoga što trenutno nudi. Dobro večer, poštovani gledatelji. Započinje još jedno izdanje emisije Osijek pita, odnosno već je započelo ovim uvodnim prilogom iz kojeg ste mogli već vidjeti kako je naša današnja tema gradska četvrti Jug 2. Posjetili smo je ovoga prije podneva kako bismo otkrili određene goruće, neke čak i višegodišnje probleme, a pretpostavljam da ne postoji bolji sugovornik za razgovor o toj temi od našeg večerašnjeg gosta. Stoga mi je zadovoljstvo pozdraviti Igora Panđića, predsjednika vijeća gradske četvrti Jug 2. Dobro večer, dobro nam došli. Dobro večer, hvala vama i dobro večer svim vašim gledateljima. Evo, vidjeli ste i vi ste pogledali taj uvodni prilog zajedno s nama. Bili smo danas prije podne kod vas na Jugu 2. Bajer, možda tema s kojom bismo mogli otvoriti, ono kako sam ispomenuo u prilogu, ali to doista tako i je, prostor za šetače, za trkače, za kupače, za ribiče, doista da nikoga ne zaboravim, vjerojatno i pokoj biciklist se tamo nađe, a i prostor koji, čini mi se, za žitelje vaše gradske četvrti imaju određenu sentimentalnu vrijednost. Bar je puno više od tek pukog ono što se kaže jezera u gradu. Tako je, da. Bajer je top tema ovaj zadnju godinu na Jugu 2. Vrlo rado Jugovci o njemu govore, kako samo o njemu, tako i o problemima vezanima uz bajer. Evo, vidjeli smo u prilogu da naš glavni problem na bajeru je nestanje razine vode. To se događa u zadnje 2-3 godine, ali iznimno je bilo iznimno je bitno što smo zadnju godinu, odnosno prošle godine, smo uvidjeli koliko je to zapravo se spustila razina vode, to je negdje do 1-2 metra, pa time onma i dolazi do pomora ribe, nije više toliko ni sigurno za kupanje, a sam prostor oko bajera je već takav duže vrijeme, nema nekih sadržaja, pa evo, pokušali smo se boriti kroz zadnju godinu, odnosno
boriti i tražiti od grada neka rješenja na pitanja koje smo im postavili. Da, vidjeli smo, ona je vidjelo u dva kadra, ima tamo ona skakaonica od gore. Ja pretpostavljam da se nekoć davno otamo su ono ljudi skakali dolje u bajer, a sad vidimo da to ono doista ne bi bilo sigurno skočiti više s toga, jer pitanje biste li došli do vode. Tako je, skakao sam i ja, moram to odmah reći, prije 5 godina zadnji puta moglo se skakati, sada je to već opasnost. I to je jedan od znakova da moramo rješavati taj problem, da moramo vidjeti koji su problemi. Da, problem se detektirali. Ne samo ta razina vode, rekli smo kako problem za sportske ribolovce kojih tamo doista ima, u krajnjoj liniji tamo im je i zapravo sjedište zajednice sportskih ribolovnih društava grada Osijeka. Ne samo za njih, već i za kupače. Rekli smo sad, što se uopće dolje nalazi? Je li to muljevito tlo ili... Pa prema našim informacijama trebalo bi prvo izmuljiti, odnosno provjeriti kemijski sastav dole dna i onda prema tome postupati. Vjerujemo, neki dopis Hrvatskih voda je bio da vjeruju da je to mulj i da treba izmuljiti i onda kvalitetno to sanirati. Tako bi dotok podzemnih voda došao do izražaja i mogla bi se podići razina vode upravo zbog toga. Znači, to je zapravo, taj mulj bi mogao biti najveći problem. Pa moguće. Spominja gospodin i ovaj neki kolektor, to ćete vi znati o čem se radi. Pa mi se nadamo da je mulj, jer ako je mulj, onda to možemo uz pomoć Hrvatskih voda i grada Osijeka naravno riješiti. Ukoliko je to kolektor ili ukoliko mi moramo tamo bušiti bunare, to je onda već veći problem, jer pitanje je to onda održivosti toga svega, ali jednostavno morat ćemo naći način da to riješimo. Da, rekli ste, stigao već dopis iz Hrvatskih voda. Jeste li poduzimali još šta po tom pitanju, kad bi se to moglo dogoditi? Evo, kupališne sezone, iako nam vrijeme baš ne ide na ruku ove godine, ovog proljeća koje praktički još kao da nije ni stiglo. Ali evo, danas je bio malo ljepši dan, ali brzo će to. Mislim, već je kraj travnja, znamo da se neki kupači već otvaraju sezonu u svibnju. Tako je, da, pa brzo će ljetna sezona kupanja. Mi se nadamo da ćemo to riješiti čim grad preuzme odgovornost, odnosno čim grad riješi pitanje vlasništva. Mi smo imali sastanak s vlasnicima prošle godine, svi su potvrdili da žele dogovoriti se ili zamjenu vlasništva ili prodati to svoje vlasništvo, odnosno to je sve posjed gradu Osijeku. Time kada grad Osijek stekne uvjete, odnosno kada preuzmemo brigu za bajer, mogu djelovati i Hrvatske vode i mi kao gradska četvrt možemo taj sadržaj oko bajera kompletirati. Znači, to još nije riješeno. Evo, recimo, jedna stvar koja nisam znao, bio sam uvjeren da se radi o gradskom zemljištu. Znači, tu su privatni posjednici na tom mjestu. Tako je. Imamo 5 privatnih i jedna tvrtka koja je vlasnik dobrog dijela bajera. I svi su oni, kažem, baš svi se složili da će dogovoriti se s gradom ukoliko grad bude htio da to svoje zemljište ili prodaju ili zamjene za neko drugo zemljište koje im grad ponudi. Da, jer ovako, da, teško da bi grad do sad i mogao raditi bitnije veće zahvate na zemljištu koje nije njihovo. Mislim, to u krajnjoj liniji vjerojatno niti isplativo, niti opravdano. Tako je, da. Tako smo mi odgovori dobili prošle godine u 7. mjesecu, da jednostavno grad Osijek nije pod vlasništvom navedenog jezera i da time onda ne mogu postupati ono što bi htjeli. Tako da, evo, mi Jugovci se moramo boriti da grad preuzme bajer i time da spasi tu našu zelenu oazu. A tu bih htio napomenuti da naša gradska četvrt ima približno 14.000 stanovnika i jedna je od većih gradskih četvrti, pa mislimo da taj bajer treba biti u posjedu grada Osijeka, jer mi ćemo time više dobiti nego mogli bi, znači kada to preuzmemo možemo samo više dobiti, nećemo ništa izgubiti. Da, dotaknuli ste se već i tih sadržaja kao, evo, čovjek koji živi, pretpostavljam, i odrasli na Jugu 2, ali kada biste pričali o nekim svojim zamislima, zato je jezero bajer doista onako jedna površina velika, otvorena, na kojoj se može dosta toga napraviti. Vidimo sad tamo jedno dječje igralište svega dotrajalo, neki roštiljčić mali tamo u daljini, jedan u par klupica i ovo sjedište zajednice sportskih ribolovnih društava i ono pored, ne znam ni kako bih to nazvao, definitivno prostor koji ima jako puno potencijala koji je skoro pa potpuno neiskorišten. U pravu ste, totalno. Znači, mi bi htjeli da bude kao tipa zagrebački bundek. Takav ulaz na to jezero, pa veliki dječji park, veliki prostor za vježbanje na vanjskim spravama za naše stanovnike, uređenje tog cijelog dijela,
oko Bajera, znači ulaz sam u Bajer, onda Roštiljina otvorenom. Mi već imamo spremno kao gradska čeljad takav projekt. Je to, naravno, nije profesionalno napravljen, ali imamo tu sliku, viziju kako bi mi to htjeli da izgleda i sama ta plaža. Mi možemo i to riješiti, znači tu plažu, ta se plaža može riješiti. Evo sad, zadnjih dana sam čitao da je grad Đakovo riješio tako jedno svoje jezero, prijavilo je, odnosno riješilo je da njihova plaža postane kontinentalna plaža, odnosno da uđe u sam taj, kako bih rekao, dokument grada, da se grad onda bavi tim i time mi poboljšamo uvjete, za nas Jugovce, nego za sve stanovnike grada Osijeka. Znači, lijepa plaža sa sadržajima, veliki dječji park, Roštiljina otvorenom, klupe onako, pa zatim sprave za vježbanje. Bilo je tu prije odbojkaško igralište, veliki pješčanik. Sve to bilo prije, ali sada ovaj, nažalost, izgleda tako kako je i mi to moramo riješiti što prije. Znači, čekamo samo da grad odluči preuzeti brigu, odnosno da riješi pitanje vlasništva i mi krećemo u realizaciju toga. Da, sad kad ste spomenuli kontinentalnu plažu, na jednom sjajnom mjestu sam bio neki dan, nema veze s ovom današnjoj temu, a malo ću privatizirati ove minute, da kažem i vama ili ljudima, ako nisu bili, plaža u Dražu. Recimo, ne mogu vjerovati, jedna takva stvar da postoji ovdje, onako, u Baranji, na jednom od tih dunavskih rukavaca, definitivno ako budete u prilici, odite, pogledajte, izgleda kao da ste došli negdje na more. Mislim, stvarno, predivno nešto. Bajer, veliki potencijal, još neiskorišten. Buduća gradska uprava u slučaju otkupa zemljišta, čini se da bi se moglo jako puno toga napraviti i pretpostavljam da ćete ih tiskati, kucati na vrata. Hoćemo, kao i ovu sadašnju, odnosno gradsku upravu, kucat ćemo na vrata, tražit ćemo rješavanje tog problema, nećemo ovo pustiti. Mi smo skupili peticiju u 9. mjesecu, preko 3000 potpisa smo dobili za Bajer u ovo vrijeme korone, kada ljudi baš i ne žele izlaziti na štandove i potpisivati, što znači da ljudi to žele i ja sam siguran kada grad Osijek preuzme da ćemo mi to urediti, da ćemo to odlično urediti i da će ljudi biti zadovoljni. Još jedna stvar, jedan projekt koji bi vama, Jugovcima, kako vi kažete, bio od velikog značaja, a to je jedna intrazonska cesta koja se spominje već dugi niz godina, možda čak i već i desetljeće u pitanju, ako se ne varam. Od toga još uvijek nije bilo ništa, a za naše gledatelje, da im bude malo jasnije, radi se, ako se ne varam, o cesti koja bi povezivala Kirovu ulicu i ulicu Rastanci, koja se nalazi sad zapravo na tom jugoistočnom dijelu gradske četvrti Jug 2, ali sad ne služi previše ničemu trenutno. Tako je, da. Bajer je sad top tema bila, odnosno još uvijek je top tema, ali intrazonska cesta, to je jedan kapitalni projekt koji već traje, pa ja mislim, duže od 10 do 15 godina. Jer kad pričamo o tom sa sugrađanima, oni ugodaju, svi kažu, joj, otkad je ta cesta, otkad se da, to spominje. To, da. Tako je, da. Tako da, evo, ja bih kratko rekao, to je, negdje 2011. se to ponovno se spominjalo u gradskoj upravi, da će se krenuti ta realizacija, odnosno taj kapitalni projekt. Negdje 2014. je već bio je sastanak gradonačelnika sa vijećem gradske četvrti Jug 2 gdje se donijela odluka da se kreće u izgradnju intrazonske ceste. Imamo čak i službene dokumente rješenja u 2015. da grad Osijek je krenuo u izradu projektne dokumentacije. I negdje 2017. bio je prilog, baš u medijima je bio prilog da kreće intrazonska cesta na Jugu 2. Ta cesta je nama od velikog značaja, to što nije samo cesta, sad da prvo kažem, nego to je uz nju ide i biciklistička staza i šetnica koja povezuje, znači, dva dijela Juga, znači od Kirove do ulice Rastanci. To bi zapravo išlo u dvije faze. Prva faza treba ići od Kirove do Umaške, a onda druga faza od Umaške do ulice Rastanci. Tu možemo odmah reći kako se naselje širilo i kako je raslo. Imali smo onda problem prometa. Znači, tako što ulica Opatijska nije dovoljno dobra, odnosno ne može izdržati teška teretna vozila. I zbog toga, a ne samo Opatijska i ostalih ulica, vidimo već sad problem kad se gradi ova zgrada na južnoj strani trga, da tu imamo, da nam je raskrižje u problemu, što je stvorila se jedna rupa velika koju se nadam ćemo uskoro riješiti. Ali ono što sam htio još reći, rješavamo problem i autobusnih stajališta, rasterećenje prometa, sadržaj opet uz tu biciklističku stazu, šetnicu i intrazonsku cestu. Vidjeli smo i
na snimkama, taj dio sada je nije ni, ne brine se o njemu, taj dio gdje treba ići interzonska cesta, odnosno puno ima zelenila koje nekontrolirano raste, imamo problem onda veći problem komaraca i svega. Tako da tom cestom Jug 2, taj kapitalni projekt koji će biti na Jugu 2 bi riješio dosta problema. Mm-hmm. Da, nije to sad samo cesta u pitanju, jer obično sad u zadnje vrijeme kod takvih projekata usto dolaze i druge stvari, poput pješačkih, pješačko-biciklističkih staza, drvoreda i sl. Tako, imamo biciklističku stazu koja sad negdje staje tamo kod dvorane Jug. Ona bi se lijepo spojila na tu biciklističku stazu, mi bi oni praktički povezano dio tamo kod NK Metalca, odnosno Bikare na Jugu 2, povezan biciklističkom stazom, a tamo znate da je Divaltom imamo isto biciklističku stazu i to smo zaokružili jednu stazu koja bi stvarno bila velika i koja bi pomogla našim stanovnicima u prometu. Drvo je, znači, uz obilaznicu da napravimo, da posadimo taj cijeli dio kako ide intrazonska stabla drveća koje bi bili prirodni bukobrani. Mm-hmm. Znači da bi ljudi opet olakšalo bi im se zbog tim ljudima koji žive baš blizu obilaznice. Sadržaj, ta južna strana trga našeg bi se otvorilo prostor za dječja igrališta, prostor za igrališta za pse, pa onda opet vanjski roštilji na otvorenom, isto klupe, urbani vrtovi, ajmo reći parkovi, koji bi mogli biti sve u tom jednom dijelu, ali ima to je velika površina i mi bi s tim zaokružili to cijelo jedno naše naselje, onako baš sa lijepim sadržajima i mislim korisnim za naše sugrađane. Da, spomenuli ste kako je projekt datira još tamo negdje u 2010. pa i ranije i prije. Gdje je sad zapelo? Postoje li neko službeno objašnjenje? Mi smo kao vijeće gradske četvrti se obratilo gradu upravo zbog intrazonske ceste 2019. godine, gdje smo pitali što je s tim projektom, odnosno kada bi to moglo krenuti i hoće li krenuti. Tada trenutno grad Osijek je odgovorio da nemaju sredstava za završetak, odnosno početak je bio projektna dokumentacija, nije se ni počelo raditi, ali da nemaju dovoljno sredstava da završe taj cijeli projekt, tako da stavljaju sa strane, da neće ići sad u trenutnom periodu. Sad u 2020. nastupio je COVID, pa se tu značajno smanjila sredstva s nama kao gradskim četvrtima, tako da ne mogu odgovoriti kada će točno krenuti, ali voljeli bi da evo, sada s novom vlašću poslije 6. mjeseca da se taj isto problem počne pričati o tom u gradskoj upravi. Da, to su zasigurno veliki projekti i ta intrazonska cesta i bar kad bi se sredio, sve bi to onako podigalo i sam izgled gradske četvrti Jug 2. To je već i učinjeno sad, ajmo reći ovom pričom novog trga, spomenika hrvatskim braniteljima, ovom zgradu koju se sada gradi tamo. Kako je zaživio taj prostor? Taj trg će sad tek zaživiti kada se zgrada napravi. Jer imali smo taj prostor iza na južnoj strani koji je bio prazan. To onda nije naličje trga i onda ljudi nisu imali taj osjećaj, nego su se jednostavno svi skupljali na ovom dijelu kod trgovačkog centra i taj dio. Tako da mislim da sada kad se završi ta zgrada, da će to biti izuzetno bit će još bolje posjećen trg. Tu ćemo moći neke manifestacije raditi kao što smo već i radili, ali dobit će dodatni sadržaj tu ljepotu kada ljudi dolaze tamo i neku sigurnost i ono, neke sadržaje za koje ljudi vape. Spomenik hrvatskim braniteljima uvijek je dosta bilo priče oko toga, ta kocka ili kako Jugovci gledaju na to? Pa mogu reći gotovo 100% da to je jedan od ljepših spomenika u gradu Osijeku, ali sad trenutno mi njega ni ne vidimo jer je ima kavez oko sebe. Ne znam kad je bio napravljen, ne znam godinu ili dvije poslije, bio je oštećen. Ne znam od koga je oštetio, nije se mogao naći i rješenje je bilo da se stavi kavez, moram reći, ograda oko njega i sada to jednostavno ne liči spomeniku. Mi se to borimo, mi smo to pisali gradu Osijeku da to riješi, jer evo, možemo bilo što da pokrenemo peticiju u vezi toga, svi će potpisati, jer je stvarno lijep spomenik i noću on svijetli i daje poseban ljepotu tom trgu, tako da vjerujem da to moramo u narednim godinama to riješiti, odnosno već sada. Pretpostavljam nekako da je možda čak i jeftinija opcija videonadzor nego stavljanje to u neke kaveze, u neke zaštite i tako. Pa tako je, naš prijedlog je bio da se stavi neka mala ogradica da ne može se baš pristupiti biciklima, spomeniku onako niska, ali da se stavi dobar videonadzor koji ima mogućnost vraćanja 48 sati unazad. Tako ukoliko se nešto dogodi, znamo tko je to napravio i onda se pravilno sankcionira to. Jug 2 je poseban po jednoj priči koja je onako meni osobno vrlo simpatična, već ste ih spomenuli u jednom trenutku, to su ti urbani vrtovi. Kako je zaživjela ta priča? Onako prilika je zapravo ljudima koji žive u jednoj urbanoj sredini da imaju svoj mali vrt, iako nemaju dvorište, znamo da je na jugu,
puno tih više stambenih zgrada, zar ne? Pogotovo u tom dijelu vaše gradske četvrti. Kako je tamo? Tako je, to je baš napravljeno u tom dijelu gdje su većinom zgrade. Znači, ti ljudi su željeli su imati svoje vrtove, a ne mogu naravno kad žive u zgradi. Tako da se napravilo jedan, ajmo reći, projekt urbanih vrtova koji je zaživio i koji je jako dobro počeo. Znači, to su, ljudi su imali jedan prostor koji se sagradio, gdje se stavljao alat. To je bilo otvoreno, znači na mogućnost građanima, nije se moglo ključati kad je bilo puno tih ljudi koji je to radilo. Oni su svako svoju bašu radili i tamo sebi imali svoje, ubirali svoje plodove svoga rada. Imali su vremena, poslije obaveza da se bave s tim i ljudi su bili sretni i zadovoljni. Ali u zadnje vrijeme imamo dosta pritužbi jer dolazi do, tamo bi isto, sad sam, preskočio sam, tamo bi isto trebali neki video nadzor staviti jer dolazi do krađe tih alata za rad i do krađe samih plodova. Da, sad je sezona onako. I sad ono, ljudi loše reagiraju na to, traže od gradske četvrti tamo da mi to riješimo. Jednostavno moramo sad naći opet način sad sa gradskom upravom da to nekako stavimo pod video nadzor jer jednostavno imali smo i na ovome izviđačkom parku na Bajeru. Isto prije jedno mjesec dana cijeli park je razbijen. Nema jednostavno smisla, opet oni izviđači više ne žele tamo sagraditi nešto novo dok se ne stavi neki video nadzor jer opet ćemo staviti te nove stvari, neko će doći i to će napraviti. Mi smo poduzeli neke radnje zajedno sa policijom, a evo, vidjet ćemo kako će to sada proći, ali svakako taj video nadzor jednostavno morat će nam postati svakodnevnica. Da, nažalost. Ili povećan broj policijskih patrola, pa sad ne znam šta je ljudima draže za gledat. Ne znam, nije. morat će sami odlučiti što je bolje. Stvari koje se uvijek moramo dotaknuti, jer jednostavno to je tako. Ljudima su te stvari bitne, a to je nogostupi, prometnice. Kako je tu sad stanje na Jugu 2? Znamo da Opatijska ulica, to je priča koja traje, ja ne znam više koliko. Kakva je sad situacija, kako je stanje tamo? Treba li se što raditi? Čini mi se da su ta Opatijska i Lošinjska možda nekako u najlošijem stanju. Možda bi po prioritetima trebalo doći prve na red kada je riječ o obnovi. Slažem se, mi smo 2020. dogovorili čak sa gradom rekonstrukciju Lošinjske i kolnika i nogostupa i trebalo je zaživiti, međutim korona je došao je COVID i onda smo morali ta sredstva prebaciti grad za neke druge stvari, ali definitivno Lošinjska, Opatijska, Kornatska, Murterska, imamo te četiri ulice koje su baš jako bitne. Mislim da nisu nikad sanjane, uvijek se samo riješi. Ako nastane neka rupa, to se pokrpa i nastavi se dalje. Mislim da su ti stanovnici tih ulica zaslužili to, jer nije to jako, jako dugo riješen taj problem. Pogotovo što nema intrazonske ceste još uvijek. Tako je, da i onda prolaze, bio je onda autobus je prolazi kroz Srijemsku ulicu, pa jedno vrijeme i kroz tu Bakarsku, pa i Murtersku i to je sve to je sve problem koji onda nastale su još veće štete. Iako su već bili u problemu, još su veće štete nastale nakon toga. Tako da imamo tu materijala, imamo gradska četvrt će se uključiti kao i svake godine, odaberemo najvažniju prometnicu koju želimo riješiti, jer znate da ni nemamo mi ta sredstva da možemo sami pokriti to. Tako da odaberemo jednu prometnicu u kojoj ćemo mi dati jedan određen dio sredstava, a od drugog tražimo od grada da oni pokriju taj drugi dio. Tako da, to je što se tiče kolnika. Što se tiče nogostupa, mogu reći, mi smo sad u zadnje dvije godine rješavali pitanje kod osnovne škole Tinujević. Prvo nam je bilo u fokusu da djeca imaju siguran put do škole i vrtića. Tako smo riješili do vrtića Nevičica i do osnovne škole Tinujević. Sve nogostupe smo nove napravili. A sad onda krećemo dalje prema prioritetima. Da, spomenuli ste sad dječji vrtić, školu, Jug 2 naselja i koliko ste rekli stanovnika? Približno 14 tisuća. Ne čudi stoga, dvije osnovne škole i tri vrtića, ako se ne varam. Tako je, da. U kakvom su oni stanju? Evo, moram reći, osnovna škola Grigor Vitez je energetski se obnovila i to je sad super izgleda. Roditelji su zadovoljni sadržajem. A za ostalo, za drugu školu Tinujević tražimo da se energetski obnovi, kao i za tri vrtića koja imamo.
Sada smo došli do toga ove godine, kad su, odnosno prošle godine, kad su bili upisi u školu, došlo je do toga, kad sam razgovarao s roditeljima, da je dosta roditelja koji su, čija su djeca trebala ići u Tinović školu, mm-hmm. znači koji su bliže to, i koji mm-hmm. pripadaju u Tinović školu, htjeli ići u Grigovite školu, zato što je ona obnovljena. Mm-hmm. Ima sadržaja. I to je, mislim, normalno je to, roditelji gledaju što je najbolje za njihove djete, za njihovo dijete. Tako da je to ono, ali vjerujem da ima u gradu još takvih škola, ja to znam, ali realno mi da trebamo to rješavati takve probleme, jer roditelji to gledaju, to su djeca, treba im omogućiti najbolje sadržaje, tako da evo, da ne bi dolazio do toga, da bi bilo bi dobro da se sada ta energetska obnova i škola i ta tri vrtića. Mi smo posjetili ta tri vrtića sad jedno prije mjesec dana kad je bila ona krađa njihovog cvijeća, pa su im donirali cvijeće i tad smo se družili s njih, sa voditeljicama, odnosno voditeljima vrtića, gdje su isto ukazali na te probleme. Energetski nije obnovljeno i onako izvana to ružno izgleda, moramo priznati. Jeste li konačno sredili svoju zgradu u kojoj se nalazi sjedište vijeća? Odnosno sjedište gradske četvrti, jel? Nismo, to je isto, to je isto, dobro ste me sad pozitali, to je isto problem, to se treba energetski obnoviti i izvana i iznutra. Dotrajala stara zgrada gdje naši korisnici imaju pravo i gdje su održavali prije korone svatove, krštenja, krizme i tako. Mi smo to davali, odnosno oni su to uzimali u najam taj dan i sada oni uzimaju najam, a mi nemamo njima što ponuditi unutra. Mm-hmm. Loši su zidovi, loša je izolacija, izvana je to ružno izgleda i mislim da je jedan dobru energetsku obnovu te institucije koje grad skrbi o tom, odnosno brine o tom, trebaju u naredno vrijeme napraviti. Čini mi se da će buduća gradska uprava, tko god došao u Kuhačevu, imati dosta posla na Jugu 2. Da, pa a vi morate, a vi ćete, pretpostavljam, biti dosadni i kucati cijelo vrijeme. O, sigurno. Morat ćemo kucati non stop. Nema opuštanja jer posla ima dosta. Spomenuli ste sad upravo koronu. Društveni život trenutno na Jugu 2, ima li čega, događa li se što, imate li neke akcije, možete li uopće što organizirati, raditi, družiti se, naravno uz poštivanje tih epidemioloških mjera. Nas dvojica smo inače na 2 metra, iako možda gledateljima ne izgleda tako. Pa moramo naći način, ne možemo biti kući baš sad cijelo vrijeme. Družena na otvorenom, evo, tako možemo. Zato je Bajer idealna ova... idealan sadržaj, odnosno idealno jezero gdje se mogu ljudi družiti, trčati, razgovarati. To je sve na otvorenom prostoru. Imamo druženja naših udruga kojima smo se i mi družili prošli tjedan kad smo malo uređivali pročelje te naše gradske četvrti, sadali smo cvijeće. I tako te neke stvari imat ćemo za program dana gradske četvrti ako mjere, odnosno ako dopusti nacionalni stožar ili i gradski naravno, ako dopuste, mi ćemo imati vani okupljanja na otvorenom, odnosno sadržaje. E sad ne mogu govoriti još točno sve, ali mogu reći neke stvari koje bi voljeli, to će biti prva ova utrka krug za jug, utrka građana na 5 km, bit će tu i utrka djece, ali to će biti po prvi put na jugu, nikad to nije bilo, da će naši građani moći i drugi stanovnici grada Osijeka i šire moći trčati cijeli krug oko juga, koji je točno 5 km, tako smo napravili, bit će tu još popratnih sadržaja, samo moramo se nadati da će te mjere biti blaže i da ćemo moći to organizirati. A čini mi se da će i sredstva prikupljena biti namijenjena ovima što su ostali bez svog parka. Da, to smo odlučili na zadnjem sastanku gradske četvrti koji je bio prošli tjedan, vijeća gradske četvrti koji je bio prošli tjedan. Odlučili smo da ćemo udruzi izviđača Slavonski hrast donirati sve od utrke, odnosno znači bit će kotizacija po trkaču i to će ići njima za obnovu tog svog, odnosno ne njihovog, nego našeg izviđačkog parka, ali tamo se u tom izviđačkom parku svi druže. Lijepo. Puno sreće vam želimo u daljem radu i da buduća gradska vlast ne zaboravi na Jug 2, ravnomjeran razvoj čitavog grada. To je ono što je i čak i aktualni gradonačelnik Vrkić od prvog dana spominjao da je nužno. Tako je, mi ćemo kucati svaki dan, pa evo, nadam se da ćemo naići na dobre odgovore. Nadamo se da će neko otvoriti vrata. Hvala vam lijepo na gostovanju naše emisije. Hvala vama. Hvala naravno i vama, dragi gledatelji. Pozvao bih vas da budete s nama opet u petak, ali za petak smo pripremili novo sučeljavanje u programu Osječke televizije, tako da vas pozdravljam do iduće srijede.